Dobro jutro. Danas radimo čokoladne mafine. Za to nam je potrebno čokolada za kuhanje, jaja, maslac, šećer, kakao prah, brašno i vanilin šećer. Prije svega, u zdjelu smo stavili brašno, dodamo šećer, vanilin šećer, kakao prah, izmiješamo sastojke, također malo posolimo. I ovu smjesu trebati ćemo malo kasnije. Sada u zdjelu iznad pare stavimo čokoladu za kuhanje. Također dodamo maslac. I sve zajedno, kada se čokolada počne topiti, miješamo dok ne dobimo jednoličnu smjesu. Ako je čokolada još uvijek pretvrda, slobodno dodamo još malo maslaca. I na taj način ćemo je omekšati. I kada smo dobili lijepu kremastu smjesu, zdjelu maknemo sa pare i ostavimo da se čokolada malo hladi. Sada u čokoladu ručnim mikserom pomalo umiksamo jedno po jedno jaje. A zatim pomalo i pripremljenu mješavinu od brašna. Kada smo sve sastojke umiješali, brzinu povećamo na najjače i miksamo još 5 minuta. I ovako pripremljenu smjesu stavimo u hladnjak da ostoji najmanje pola sata. I sada, ohlađenu smjesu stavljamo u maslace namaščene kalupe za mafine. Stavimo ih peći u pećnicu zagrijenu na 175 stupnjeva. I nakon 15 minuta mafini su gotovi, izvadili smo ih iz pećnice. Sada jedan stavimo na tanjur na kojem ćemo ga poslužiti. U sredini ga malo utisnemo. Na njega stavimo kuglicu sladoleda od vanilije. I uz ovaj desert preporučam čašu mlijeka. I to je to. Dobar tek!